Dobar večer. Da skratim. Perica Jurić, Perica Mitrović. Jurić mi se mota po glavi. Perica Mitrović, stečajni upravitelj. Zafrkavao sam se prije emisije pa sam rekao da napišem najbolji stečajni upravitelj, a ne. Naravno, to je bila šala, ali svakako jedan od istaknutijih stečajnih upravitelja u zemlji. Kolega Mitroviću, zajedno smo i studirali. Drago mi da se vidimo u ovom studiju. Dobro večer i vama, i meni je drago što se vidimo. Da. Koliko vam je ovih bitnijih stečajeva ostalo koje vodite? Pa sada od najbitnijih stečajeva, odnosno najvećih stečajeva koje vodim je Dalmacija Vino, Spaladium Arena i 22.12. smo imali završno ročište za Gradsku banku. To su veliki, postoji puno velikih stečajeva, ali ova tri, odnosno Đakovština po kojoj sam se odnosno pokazao tu medijsku mogućnost, jer je Đakovština bila medijski zanimljiva, a i sva ova tri stečaja su medijski zanimljiva iz razloga toga što ili ima puno jako vjerovnika kao radnika, odnosno državne su to tvrtke bile, ili Spaladium Arena gdje se događaju koncerti, odnosno zanimljivo je tamo isto su velika potraživanja vjerovnika, tako da smo medijski jako zanimljivi. Gradska banka je napokon izašla iz stečaja nakon koliko? 16 godina? 95. mjesec 99. je stečaj otvoren. 22.12. na Skupštini vjerovnika smo donijeli odluku o zaključenju stečaja. 16 godina. 16 godina. Je li uistinu toliko trebalo da se provede stečaj jedne banke? Male? Pa neću reći male. Banka je jedna od banaka. Svi stečaje banaka traju dugo. Traju dugo i u Europi i u svijetu. On je vjerovatno mogao biti završen koju godinu ranije, tako kako je. Ja sam došao 2014. U 9. mjesecu i dao sam si rok i tako sam i medijski izašao da će biti gotov stečaj za godinu dana i uspjeli smo. Da, ali 16 godina. 16 godina za provedbu stečaja. Koliko je novaca uopće otišlo na sam taj stečaj? Na naknade stečajnom upravitelju, njegovim pomoćnicima, troškove razne, putne troškove, ne znam, ima more troškova. To pitanje se uvijek postavlja troškova stečajnog postupka. Moram naglasiti da troškove stečajnog postupka, odnosno troškovi se namiruju iz prodane imovine, prvo se namiruju troškovi, a odnosno vjerovnici koji se trebaju nakon odbijanja troškova namiriti, oni su ti koji nose taj dio troškova i oni imaju svoje... Pa u tome je problem. Oni su, ali oni su u odboru vjerovnika i oni su i u skupštini vjerovnika i oni imaju moć kontrole dužine stečaja i vođenja stečaja. Prema tome, ako su vjerovnici zadovoljni sa načinom vođenja stečaja stečajnih upravitelja, a čemu onda mi izvana govoriti o tome da su ti troškovi veliki? Neki poduzetnici su mi se žalili na učinkovitost Većeslava Račkog, vašeg prethodnika na mjestu stečajnog upravitelja Gradske banke. Naime, dobili su kredit baš u nezgodno razdoblje, neposredno prije stečaja, možda godinu, dvije. Imali su, to je dugoročni kredit bio, i postavili su posao tako da im se isplati taj kredit. Međutim, kad je Gradska banka otišla u stečaj, gospodin Rački je odmah to pokušao naplatiti sve, pošto to više sad nije aktivan poslovni subjekt. Gradska banka ide naplatiti sve što može. Oni su propali zbog toga što im je on naplatio sva potraživanja, a nije dočekao svo ono razdoblje na koje su oni potpisali kredit. Jel? Da su izdržali, ne znam, 15-20 godina kredita, vjerojatno bi još uvijek poslovali. Međutim, oni su to morali vratiti ranije. Tvrtka im je propala, poduzetnička ideja je propala, oni su zapali u dugove i tako dalje. Slušajući njih, gospodin Rački je bio vrlo učinkovit, efikasan. Međutim, 16 godina... Zakon je, gospodin Rački je postupio po zakonu koji kaže da danom otvaranja stečaja sve nedospjele obveze postaju dospjele. No, ne treba nikada u nekim konkretnim slučajevima biti po meni tako isključiv. Moglo se ići nagodbama, mogli su ti poduzetnici dobiti neki rok, ne naravno ono 20 godina, ako su dizali kredite 20 godina, sumnjam da je to bilo i 20 godina, pretpostavljam ono 5 do 7, od 5 do 7, i moglo se to možda jednom nagodbom dogovoriti za svako pojedinačno, koliko je bio iznos kredita, pa da to bude 3, 4, 5 godina. Ja ne znam. To ovisi od dobre volje stečajnog upravitelja. Da, i odbora vjerovnika, naravno, mora se odobriti takve nagodbe. A
Postoji način, naravno, da se pomogne poduzetnicima i ne vidim razloga zašto se to ne bi napravilo, jer svako propadanje dovodi do toga, ako je neko zablokiran tog trenutka, da neće vratiti cijeli kredit, vjerojatnije vjerojatno doći do cijelog kredita uz neku odgodu. Gospodin Rački godinama govorio da Gradska banka uopće nije trebala ići u stečaj. Kakav je vaš dojam? Koliko su uopće naplaćena potraživanja? Naime, ona je otišla u stečaj zbog rizičnih potraživanja, odnosno oni koji su presudili u Hrvatskoj narodnoj banci da Gradska banka treba ići u stečaj su procijenili da ima previše rizičnih kredita koje najvjerojatnije neće moći naplatiti, što znači da ne može opstati i otjerali su svoju stečaj. Gospodin Rački je naplatio većinu tih kredita, nešto je ostalo i vama, da, ne samo kredita, potraživanja raznih, nešto je ostalo i vama. Kakav je sad dojam na kraju priče, Gradska banka je, stečaj Gradske banke je završen, je li ona uistinu prije 16 godina trebala otići u stečaj? Gradska banka je bila jedna od banaka koja je tada otišla u stečaj. Tu je možemo spomenuti Gluminu, Županjsku, Cibalija. To su banke koje su u tom nekom intervalu odlazile u stečaj oko 99. godine. Naime, 98. godine guverner Hrvatske narodne banke izjavio da je između ostaloga da je Gradska banka brzo rastajuća banka i da postoji opasnost njene likvidnosti. Taka izjava guvernera dovodi do toga da štediše automatski To nijedna banka na svijetu ne može izdržati. U tom nekom od 8. mjeseca kad je ta izjava izašla kroz tisak do nove godine već je podignuto 35 milijuna maraka tadašnjih štediše su podigle. Do imenovanja privremeni upravitelj, to je još više ponukalo štediše da dižu svoje uloge. Privremeni upravitelj je procijenio oko 400 milijuna rizičnih da ima rizika, odnosno ulaganja banaka i jednostavno banka više likvidnost nije mogla izdržati. Došao je 5. mjesec 99. otvoren je stečaj. Potraživanja svih vjerovnika priznata. Potraživanja su 1.200.000, govorim uvijek ne u okruglim brojkama, oko 1.200.000, negdje 750 miliona je kroz stečaj naplaćeno i znači vjerovnici su namireni od 1.200.000, 750, negdje 500 i nešto miliona je ostalo još duga prema vjerovnicima. Cibalija banka je uspjela sve vjerovnike namiriti, čak je i dioničare namirila, što tamo je vidljivo da stečaj stvarno nije trebao. Zašto je, sad vraćamo se još malo na dužinu stečaja. U 2000. godini je skupština odlučila bila da se pokuša naći strateški partner i da se ide u stečajni plan. Strateški partner nije nađen i jednostavno je krenulo se prodajom imovine stečajnog dužnika. Onda se pojavila ideja Agrobanke. 2007. odluka je skupštine bila isto da se proba sa DAB-om i sa Hrvatskom poštanskom bankom naći modus da se osnuje od Gradske banke Agrobanka. Međutim, to nikad nije provedeno. Ta ideja gospodina Račkog se provlačila. Međutim, sad će izlabiti. Da, ali neće biti iz Gradske banke. I ta priča je išla da se uvijek može Gradska banka pretvoriti u Agrobanku, no već 2009. se to vidjelo da to neće ići. Nastala se prodavati imovina, znači nije više bilo plan, stečajni plan nije bio više moguć, jednostavno se stečaj nastavljao prodajom imovine i do ovog trenutka došlo do zaključenja stečajnog postupka. Ali se gospodin Rački je to vrtio tu priču i non stop sam ja prije nego što sam postao stečajni upravitelj, negdje sam ga uvijek čuo, bit će to Agrobanka. Je, to je gurao preko tadašnjeg predsjednika države, njegovog prijatelja Stjepana Mesića, obojica su imali razumijevanja za osnivanje Gradske banke na osnivanje Agrobanke na temeljima Gradske banke, a opet preko Hrvatske poštanske banke. Vidimo da sad taj projekt ponovo gura Most i da će proći, bude li Most inzistirao na svojim predizbornim najavama. Dakle, Agrobanka je uistinu potrebna hrvatskoj poljoprivredi i u Hrvatskoj poštanskoj banci su čak pokazali da je to, da razumiju taj interes i da su spremni uklopiti Agrobanku u svoje poslovanje pod nekim posebnim uvjetima. Vidjet ćemo što će od toga biti. Imali smo i posebnu emisiju o tome svojedobno. No, sad ovako kad analiziramo to stanje od prije 16 godina, to je bilo stanje dolaska Hypo banke u Hrvatsku. Hypo banka je, znamo dobro, ojačala na Slavoniji i slavonskom gospodarstvu, u stvari na slavonskoj imovini. Je li se ovim gašenjem slavonskih banaka, što, dakle, Cibale, Županjska i Gradska banka, čistio teren za Hypo banku, koja je, kupivši slavonsku banku, vrlo jeftino, a kasnije
i plativši, naplativši od Slavonske banke, šta je to, je to bila kazna ili naknada za rizične plasmane koji nisu takvima prikazani, na kraju je tu banku za džabe dobila. Nisu samo Slavonske banke otišle u stečaj, otišla je, kažem, Glumina Dubrovačka. To je bio jedan, znači, stečaj hrvatskih banaka u hrvatskom vlasništvu. Su, nakon toga su došle strane banke, ne samo u Hypo, nego i ostale strane banke. To se čisto prostor kako bi se otvorio jakim stranim bankama. Postoji, kad ovako trezveno, nakon povijesno dijelovnog distance razmislimo, vjerovatnost je veoma velika da su mnoge naše banke otišle kako bi strane mogle doći. Kako bi im otvorile prostor. Pa tako i ta gradska banka. Koliko na kraju još ostalo dužno? Oko 500 milijuna, da, ste rekli. Da, oko 500 milijuna. I kolike su šanse da pa, se to... Mi smo sad jedini vjerovnik koji se naplaćuje je DABA. Ona je do sad naplatila negdje 68% svojih ukupnih potraživanja i realno do još jedno do 10%. DABA, dakle Državna agencija za zaštitu štednih uloga i sanaciju banaka. Ona je učinila, u tom, to je gospodin Rački odradio jedan jako stvarno dobar posao, jer je DABA namirila sve štediše. 4500 štediša je namireno u iznosu od 180 milijuna kuna i DABA je došla na njihovo mjesto. Sad iz toga na tom razredu jednostavno namirujemo DABU i još jedno 7-8% će biti. Što u portfelju uopće? Stečaj je zatvoren, ali ostaju postupci sudski koji vodimo. Mm-hmm. Imamo preko 200 sudskih postupaka i rješavanjem tih sudskih postupaka još neke imovine će se pojavljivati, neka novčana potraživanja smo koliko još imamo. Koliko je nominalna vrijednost tih potraživanja? Pa ja očekujem da ćemo još naplatiti jedno 30 do 50 milijuna. Dakle, recimo 10% onoga što... Da, da, ja čuram tako da, će, da, da ćemo još negdje do 10% uspjeti na Miridabu. Uh-huh. Ovih dana je bio aktualan nogometni klub Osijek, odnosno prodaja kluba mađarskom poduzetniku. Vi, dakle, gradska banka sad je već završena stečaj, ali još uvijek raspolaže s nekih 27%. 29,1% dionica. 29,1% dionica. Oni vrijede nominalno mnogo više nego što mađarski poduzetnik nudi. Pa mi kao Gradska banka smo imali specifičan odnos sa nogometnim klubom. Gospodin Novalić je bio vlasnik i Gradske banke neko vrijeme i nogometnog kluba i tako da su ti odnosi bili jako, jako ovako specifični. I po predstečajnoj nagodbi NK Osijeka Gradska banka ima potraživanje od 4.600.000 kuna i po tim potraživanjima još smo uspjeli naš znači neko potraživanje pretvoriti u dionice, to je 29% dionica. Gradska banka je prva krenula u prodaju dionica i dva put smo imali natječaj. Jednom se prvi put se javili Osječka pivovara, drugi put se javili Nijemci. Jedni i drugi su dali po 100.000 kuna bili jamčevine. Nakon toga, kad je trebalo realizirati sam projekat, nije odustali su, jamčevina je propala. Pa smo onda... Njima propala, vama dobrodošlo. Vama dobrodošlo, naravno. Gradska banka je po funkciji, odnosno po broju dionica i član nadzornog odbora i samim time ja kao stečajni upravitelj sam član nadzornog odbora i vidim sve probleme NK Osijeka. To je jedno, stvarno, ako se ne privatizira, odnosno ako ne dođe do vlasnika koji je spreman ulagati, Osijek je gotov. Osijek, NK Osijek ne mogu učustiti dalje poslovanja, je veoma velika. Dogovor sa gradom kao većinskim dioničarom došli smo do jednog zaključka da se sad prodati mora, više cijena nije presudna, nego je presudno onoliko koliko neko želi dalje ulagati. Javili smo, svi smo se dioničari objavili naš oglas i javili su se firma Mesaroš iz Mađarske, a za Gradsku banku se javio gospodin Ivan Meštrović. On je ponudio, mi smo oglasili, oni koji imamo i potraživanje, mi smo oglasili on se javio kao fizička osoba. On se javio kao fizička osoba. Potraživanje smo isto prodavali ispod predstečajnoj nagodbi, odnosno dionice, i gospodin Ivan Meštrović je ponudio 400.000 kuna za jedno i za drugo, za tražio sam da specifici... 400.000 kuna. Koliko nominalno vrijede dionice? Ne znam stvarno koliko. Ono vrijede koliko tržište pokaže. Nisam uopće išao sad. Koliko se Osijek može procijeniti, stvarno ne znam. Ali po meni jako malo i to se i pokazalo. U tom priči ja sam sačekao odluku gradskog vijeća i proporcionalnom postotku koliko je grad imao, toliko sam zatražio da se očituje i gospodin Meštrović. On je ponudio, pošto mi imamo 29, grad 46, nama je ponudio negdje 62.000 kuna za dionice.
jedinice, što je i adekvatno gradu. Po toj cijeni, da. Po kojoj je grad. I sada, 28. imaju skupštinu IPK, isto je u stečaju, on će isto donati, IPK će donijeti odluku u prodaju i dionice ili potraživanja, ili neće donijeti. I isto tako ću zatražiti od gospodina Meštrovića da proporcionalno, kako IPK udalo se ponuda, se da ponuda što tiče potraživanja i gradskoj banci. I nema dug tekući, je stvari najveći problem. Onaj ko kupi NK Osijek, on stvari kupuje puno miliona minusa ovog trenutka tekuće likvidnosti. Da. Odnosno nelikvidnosti. Tih 100.000 kuna po koliko kupuje dionice od grada Osijeka i ovih 60.000 kuna od gradske banke u stečaju, nad kojim je evo već i završen stečaj, to je u stvari simbolika koja je zanemariva u odnosu na one dugove koje će morat pokrit kad preuzme nogometni klub. To su desetine milijuna kuna. Svaka čast nekome ako će to pokriti, nastaviti poslovati. Međutim, postavlja se pitanje zašto se jednom mađarskom poduzetniku isplati ulagati u nogometni klub, a dosadašnjim vlasnicima se nije isplatilo imati vlasništvo nad nogometnim klubom. Je li to Mađar pametniji od nas pa vidi nekakvu poslovnu računicu u tome, možda u našoj nogometnoj školi, u talentima koje rađa ovaj prostor? Neprirodno, a mi to nismo znali. Neprirodno je da bude vlasnik kluba dva društva u stečaju, IPK i Gradska banka, i grad Vodovod, mi smo većinski dioničari. To je nemoguće. Jednostavno više nivo troškova i nivo profesionalizma koje nogomet traži, taj način više poslovanja ne postoji. Nije moguće. Šta može, kad bi sad nas dvojica kupili neki klub, kad bi se bavili time, u današnje vrijeme nije samo talenti ovog prostora, nego masa igrača iz cijelog svijeta se natržištuje. I masa mladih igrača, određene škole, odnosno određeni vlasnici, mogu ih kupiti za male novce, ali nemaju prostora gdje da igraju. I zato ti klubovi, odnosno vlasnici, kupuju druge klubove da guraju svoje igrače iz drugih isto regija, drugih država, da oni mogu pokazati svoj talent, pa da danas sutra i mogu unosno prodati. Da oni imaju bolji ulaz na tržište nego dosadašnje. A mi moramo, tako je, a mi moramo znati da je NK Osijek u Hrvatskoj je dao, kad bi gledalo financijski, jedan veliki broj igrača koji su stvarno zavidne karijere ostvarili. I koji su se jako dobro prodali nakon što ih je prodao NK Osijek. Nažalost, ne kroz NK Osijek. Slična je priča s Borovom DD iz Vukovara, odnosno Borovog naselja ili Borova, koji ne može prodati svoju obuću pod vlastitim brendom, jer taj brend nije afirmiran na tržištu međunarodnom, ali radi recimo za neke poznate i afirmirane talijanske brendove, radi obuću i njih prodaje kao alvu, odnosno talijanski vlasnici kojima Borovo izrađuje tu obuću. Oni to prodaju kao alva po svijetu, po ne znam kojim cijenama. A jednake takve kvalitete obuće Borovo ne može prodati samo zato što je drugo ime na njima. Proizvodni kapitalizam je prešao u potrošački kapitalizam, više nije problem proizvod, problem je prodat. Coca-Cola troši 90% svog budžeta na reklamu. I to je to. To je brendovi prodaju robu, znamo to po djeci posebno i koliko vole nositi brendiranu odjeću. Brend uopće ne mora biti bolja od neke koju su kupili na tržnici možda negdje. To je to. To je to. Dobro, kad ćete prodati ove dionice NK Osijeka? Pa ja ću sad čekati odluku još IPK, što će se dogoditi 28. Neko moje obećanje je da će donijeti se odluka do 1. odnosno do 31. ovog mjeseca, jer je to neki rok da bi se mogla krenuti sezona, da bi se mogla ta ulaganja nastaviti i Gradska banka neće biti prepreka ulasku stranog kapitala, odnosno ulasku vlasništva u NK Osijek. Da. Dobro, Gradska banka je dakle eto ostala, kad se sve to sagleda, cjelokupni iznosi vezani uz nju, ostala nešto simbolično dužna DABI, u stvari, državnoj agenciji. Priča je, može se reći, sretno završila. Imao sam prije 4 mjeseca otprilike
3-4 mjeseca, ovdje u studiju doktora Vencela Čuljka, koji je stečajni upravitelj, doktorirao je na temi stečajeva, na telefonu je bio doktor Sajter sa Ekonomskog fakulteta u Osijeku, koji je također doktorirao na stečajima. Razgovarali smo o nekakvim nedosljednostima i nelogičnostima odvijanja stečajevih postupaka u Hrvatskoj. Pa ja sam se izvadio iz te emisije neke podatke, pa bih volio da to prokomentiramo. Dr. Sajter je analizirao provedene stečajeve između 2000. i 2009. godine na ovom prostoru, na ovom regionalnom prostoru Trgovačkog suda u Osijeku, ne znam, više se ne sjećam je li bilo nešto Vinkovci, Vukovar i tako, ali pretežno je to bilo u Osijeku. Tih 9 godina je radio, ali na temelju njegovih istraživanja, i sad mislim da su još neka istraživanja uzeta u obzir, uglavnom u toj emisiji je dr. Čuljak rekao da je u posljednjih 17 godina provedeno više od 14.000 stečajeva. Imovina tvrtki obuhvaćenih tim stečajevima vrijedila je 112,4 milijarde kuna. Dakle, 112 milijardi 400 milijuna kuna. Tom imovinom raspolagalo je 250 stečajnih upravitelja. Njih je odredilo 50 stečajnih sudaca. Dakle, 300 ljudi je raspolagalo imovinom od 112,5 milijardi kuna. Tih 250 stečajnih upravitelja za svoj je rad nagrađeno sa 6,8 milijardi kuna bruto, što znači da je svaki od 250 stečajnih upravitelja za 17 godina rada, za 17 godina stečajeva, dobio 14 milijuna i 300 tisuća kuna. Kad se to podijeli s brojem godina na 17, ispada da je svaki stečajni upravitelj dobio godišnje 841 tisuću kuna ili 70 tisuća kuna mjesečno. Bruto. U promatranom razdoblju stečajni vjerovnici su u stečajima izgubili 38 milijardi kuna. To su analize doktora Čuljka. I još je rečeno da stečajni postupci traju 3,7 godina prosječno. Gradske banke je malo nadodao vremena jer je trajao 16 godina. Ali prosječno stečaj je trajao 3,7 godina. I po jednom stečaju stečajni upravitelj dobije 244.200 kuna. Kako se vi tu uklapate? Pa ja ću reći ovako... Od čega to sve zavisi? Ti postupci su vjerojatno i toči, ja ne mogu sad reći, malo mi je puno sudaca. To su pristojna primanja. Malo sam i sudaca. Nas negdje ima 400 stečajnih upravitelja, jedinstvena u Hrvatskoj. Hrvatska jedinstvena je lista stečajnih upravitelja i znači da bi postao stečajni upravitelj čovjek mora položiti ispit za stečajnog upravitelja, Ministarstvo pravosuđa ga mora imenovati pod nekim uvjetima koje svaki stečajni upravitelj mora ispuniti. Mi smo plaćeni prema, ima uredba posebna za plaćanje. Imate mjesečnu naknadu? Ne, sad nema, nego mi možemo imati akontaciju ako je bila proizvodnja prije ovog zakona, to je za ovo razdoblje, ali na kraju smo plaćeni prema prodajnoj imovini u postotku prodajne imovine, a najviše 300 tisuća kuna je moguća naknada, odnosno nagrada. Znači, ako je ta imovina veća od nekih 30, 50, 100 milijuna kuna koju smo prodali, tad je ta nagrada nevizno ili 30 ili 700 milijuna kuna, uvijek je najviše 300, može biti manja. Kako u ovom slučaju Gradske banke, kad vas je dva stečajna upravitelja? Svaki stečajni upravitelj kad se imenuje, opet se gleda njegovo razdoblje koje je on koje radio. Tako je. 2000. godina je kreće godina kad se mora imati ispit za stečajnog upravitelja. Znači, do 2000. Hrvatska napreduje. Moramo gledati povijesno. Od 90. do 2000. godine stečajni upravitelji mogu biti svatko koji ima fakultet. I to je tako i bilo. Znači, mogli smo se nas dvojica javiti bez, i jednostavno smo stečajni upravitelji. Masa stečajnih upravitelja, znao, stečaje. Ili ne znao, napravi bilancu, financije. Onda smo došli do toga da se mora imati ispit. I onda je počelo su ispiti i položilo je to. Tih 400 ljudi koji su imali mogućnost da budu stečajni upravitelji.
Svaki sudac je birao stečajnog upravitelja na način da je gledao njegove sposobnosti, vidio s liste i gledali su se uvijek da bude stečajni upravitelj prema mjestu prebivališta gdje je stečaj i otvoren. Bilo je tu možda i drugi kriterija? Pa nas dvojica, ja bi vas imenovao, jer smo studirali zajedno, pa bi ja znao, pa bi znao vaše sposobnosti i još ako imate ispit, ja bi vas prije imenovao nekog koga ne znam. Vjerujem, to je logično. Da. I to nemamo. Pitaju ljudi, x puta tu je bilo u toj emisiji, da sam privilegiran ili nešto. Ja isto kažem da sam privilegiran. Šta to znači biti privilegiran? To znači da te sudac nazove i pita hoćeš voditi taj stečaj. To je tako bilo. Ja sam x stečaja odbio. Ne samo u Osijeku, nego i u Zagreba, kad sam završio u Splitu. A ako je to privilegija, što te neko zove jer smatra da ti možeš raditi taj stečaj. Svakom sucu je interes na kraju krajeva da stečajni upravitelj bude dobar. I dat vama posao, ja dam kao sudac, vi mi ne odradite dobro, pa drugi put vam neću dati. Ali ako mi odradite dobro, ja ću vam dati stečaj. I treći, četvrti. To je taj neka privilegija koja se naravno kroz posao stvara. Uh-huh. Ja sam bio uvijek za to da kompjuter odrađuje. I ovaj zakon je, sad koji je u 9. mjesecu nastupio, napravljeno je tako da više sudac nema moć odlučivanja, nego kompjuter sam izbacuje stečajnog upravitelja, već prema opterećenosti, da bude taj netko. Ali još uvijek ima skupina A i skupina B. Skupina A su oni to su iskusni i privilegirani na neki način. Ne, privilegirani, koji imaju godinu dana iskustva. Uh-huh. Skupina B su oni koji tek moraju godinu dana se usavršavati. Znači, postoji ispita, ne možeš odmah biti stečajni upravitelj nekog velikog stečaja. U pravilu se prioritetno bira iz skupine A. Kompjuter rješava skupinu A. Pa ovi znači, B-ovci ne mogu ni steći skupinu. Ne, oni će idu i oni godinu dana trebaju provesti nekim seminarima, aha, ako dobiju manji stečaj, treba da imaju mentora i u tih godinu dana oni prelaze u listu A. Nije to tako dugo, tako da svi stečajni upravitelji koji su zatečeni s tim zakonom, već smo svi mi bili A. Jer smo imali već godinu dana iskustva. Aha. Osim oni koji su položili u zadnjim par mjeseci. Kompjuter će odrediti vas, dobit ćete neki veliki stečaj, vi nećete moći raditi. Jer od tih 400 stečajnih upravitelja, ja garantiram i tvrdim non stop da 10% radi ozbiljno ovaj posao. Ozbiljno znači da nisu već u radnom odnosu nekom drugome. Mm-hmm. To ne znači da oni su neozbiljni, mm-hmm, nego rade ljudi, imaju radne odnose i još radi stečajni postupke. Da, pa nema vremena. Nemaju vremena. Znači nas 10% se negdje profesionaliziralo i jako brzo će mnogi koji kompjuter odredi sami odustajati. I opet će se iskristalizirati tko može raditi, a ta fama, privilegija će se konačno smanjiti, odnosno izbjedit će. Uvijek će neko misliti da neko dobiva iz onog razloga bolji stečaj. Ne kažem da neće dobiti nekad neko, ali se smanjuje. Znači, idemo u tri razdoblja. Kad nije ni trebalo biti ispit, pa razdoblje polaganja ispita i odlučivanje, tako je, pa onda do danas da se odlučivalo i sad odlučuje, sudac je proizvoljno odlučivao, odnosno odlučivao da mogu zakona. A sada, ali opet je bilo ograničenje da ne možeš imati više od 3 stečaja kod jednog suca. Uvijek je neki bio, a sad od rujna odluđuje kompjuter, sad ćemo vidjeti. Ipak je napredak nekakav. Ja tvrdim da je to veliki napredak. Evidentan, da. E sad, naravno da... Sad vi možete odbiti, recimo, raditi one stečajeve siromašnih firmi. Što biste se gambali sa siromašnom firmom, pa ćete dobiti neki postotak. Puno ćete se naraditi, firma je neka skromna, bijedna, jadna. Što ćete se zamajavati s tom firmom kad ćete onako na kraju dobiti sitnu naknadu jer je njena vrijednost imovine i naplate slaba? Na temelju svog iskustva. Samo su teški stečajevi gdje ima se radnici, znači radnici kao vjerovnici i štediše kao vjerovnici, odnosno fizičke osobe. Fizičke osobe kad su vjerovnici, tad je to težak stečaj. Pogotovo u društvima kao Đakovština, Dalmacija Vino, gdje je to bilo po 500 radnika koji su radili, gdje je država bila većinski vlasnik, koji su navikli raditi kako su navikli. I tad otvara se stečaj gdje dolazi stečajni upravitelj gdje mora dati barem 50% otkaza. Uh-huh. Ja sam dao u Dalmacija Vinu sada kad sam došao u Split 240 otkaza prvi dan kad sam došao. Zamislite da neko na nekom društvu, u nekom dijelu društva na proračunu da 240 otkaza. Je, ali vi njih uvjerite da to nije stečaj jednako likvidacije, nego je to stečaj s velikom mogućnošću nema mi šta uvjeravati. Uspostave. Ne, oni 240 koji su dobili otkaz, ti se nikad vratiti više neće. To je nemoguće, jer da je to bilo sve ok, ne bi bio stečaj. Mm-hmm. Zamislite sad carina, porezna, ne znam koja, uopće, bez veze sam sad rekao baš te dvije grane, ali bilo koja, da sutra mandatar, da naš predsjednik vlade, odnosno sutrašnji predsjednik vlade, kaže dajemo 240 otkaza bilo gdje, u proračunu. Da, strašno, to bi bio u nebes.
To bi bilo, to bi bilo... Ali stečaj je... Ali, znači, mi, to hoću reći, ti stečaji su veoma teški. Stečaj podrazumijeva to. Ti su stečaji veoma teški. Postoje stečajevi, ovo što vi govorite, manji. Manji, oni manji znači kad nema ljudi, a ima imovine. Možda je puno lakše odraditi stečajeve sa manjom imovinom gdje dobiješ 50-70 tisuća kuna. Imate puno tvrtki u stečaju, a nema imovinu. Što kažu, imaju fikus i stolac i radni stol. A i takve stečaje dobijamo i to odrađujemo, to su manje naknade, ali ima uvijek nešto se, uvijek neka nagrada se na kraju ostvari, pa i da se prodava čaša, opet se za trošak postoji. Ali možda je veoma jednostavnije zaraditi 20.000 kuna nego 300. To sam htio reći. Pa tri stečaja po 20.000 kuna je lakše nego jedan stečaj od 300.000 kuna. Da, zavisi koliko... Vremenski i pogotovo vremenski. Zavisi koliko traje. Jer ja vodim sada, pogledajte jednu drugu stvar, ta fama od naše zarade. Ja vodim, četvrta godina mi je ušao stečaj u Dalmacija vino, a maksimalna nagrada je 300.000 kuna. Još sam imao proizvodnju. Pa podijelite koliko je to mjesečna plaća. A dobro, ali niste samo to radili. Naravno da ne. Radili ste još naravno neke da ne. Stečaje. Ali sad govorimo konkretno o Dalmacija vinu. Uh-huh. Dobro, jesu vam ove brojke prevelike. Ovako kad kažemo 70.000 kuna mjesečno bruto iznos je prosječan prihod stečajnog upravitelja. Ja to, tako to, gledajući, ja uopće ne vidim gdje je ovih 50 sudaca. Ja uopće ne razumijem na ovom području kada ima 3 suca. Znači, ja ne znam šta je tu statistika bila. Ja stvarno ovu statistiku ne razumijem. Valjda nije, ja bih volio sad ima 400 sudaca. Vjerojatno u ovom promatranom razlogu pa mi nemamo, je manje. Pa mi nemamo 50 sudaca stečajnih na nivou Hrvatske. Je li? Nema. Pa ima 6-7 koliko sudova ima trgovačkih, svaki po 2-3 suca. Ja ne znam, ovi podaci su za mene jako čudni. Mm-hmm. Ali ne mogu ih reći jer ne razumijem ih. To su rekli ljudi koji su tu puno više. Volio bi sjest s njima i kako su došli do te matematike. No, jer ja ne znam stečajne upravitelje koje prosječno svaki zarađuju 35.000 kuna. Znači, ajmo reći 10% možda i zarađuje, ali gdje su oni ostali, ja to ne znam. Da 250 stečajnih upravitelja zarađivalo 35.000 kuna mjesečno, to ne znam. Da. Govorim sad ja o netu. Ne znam sad kolikim dijelom su ovi podaci nastali na istraživanjima doktora Domagoja Sajtera. Ne znam koliki dio, ali znam da pri njegovih istraživanja uopće nisu postojali nikakvi skupni i sistematizirani podaci o stečajevima. Nije se znalo gotovo ništa egzaktno o stečajevima, niti koliko ih je provedeno, niti koliko je bila ukupna svota potraživanja, vrijednosti imovine, naplaćenih sredstava. Gotovo ništa od svega toga. Pa molit ću kolege u režiji da puste dio razgovora koji smo imali prije, eto, 8. listopada je bila ta emisija ovdje iz studija. Telefonski sam razgovarao s doktorom Domagojem Sajterom s Ekonomskog fakulteta i ispričao je i o nekim teškoćama s kojima se susretao kada je istraživao uopće ove stečajeve. Naime, imao je tu i neočekivanih teškoća. Ispočetka mu nisu uopće htjeli dati podatke, omogućiti pristup arhivama. Nevjerojatno nešto. Kada je otkrio što sve stoji u dokumentaciji i kada se vidjelo koliko je tu kaznenih djela počinjeno, onda je bilo i logično zašto su neki krili godinama sve te podatke kao zmija noge. Ali mislim da ništa ili gotovo ništa od toga nije procesuirano. To sad opet ide na dušu nekim drugim službama. Ali evo, dio razgovora s gospodinom Sajterom ćemo sada čuti, pa ćemo i to prokomentirati poslije. Jedan dio građe postoji, jedan dio ne postoji. Stvar je u tome što nisu uređeni propisi o arhiviranju materije nakon što se stečaj zaključi. Dakle, nakon što se stečaj zaključi, upravitelj može predati nešto na čuvanje arhivu, a i ne mora. Ako preda, može predati ono što hoće, ono što neće, ne mora. Također postoji privatni arhivi i tako dalje. Moja motivacija je bila u tome što ljudi se rasipaju nekakvim statistikama i brojkama, pa govore da stečajevi traju dugo, da je iznos namirenja mali, ali zapravo u konačnici mi nemamo prave podatke. Znači, nikakva statistika ne postoji. Postoji samo statistika da je stečaj zaključen. A koliko je unutra bilo radnika, koliko su se naplatili vjerovnici, koliko dugo taj stečaj trajao, toga nema. I kad već nema, pa hajde da ja to pokušam napraviti. Čitajući dakle konačnu verziju zakona koja je sada na snazi, mislim, ne treba biti ekstra pametan i izbrojiti 2 i 2, da bi se zaključilo i da bi se vidjelo da je određen lobi ipak uspio u svoje namjere, a taj lobi su u principu stečajni upravitelji koji imaju već dugi niz godina
iskustvo i već iza sebe brojne predmete. Dakle, napravila se podjela na listu A i listu B. Na listu A idu oni koji su nešto radili, koji su bili imenovani, a na listu B oni koji nisu bili imenovani, odnosno koji nemaju iskustva. Na taj način se zapravo osiguralo da oni koji su i prije radili, da i dalje rade postupke, dalje budu imenovani, a oni koji nisu radili, da ni dalje ne rade. Također, napravila se jedna egzibicija u vezi imenovanja stečajnih upravitelja. Tobože biraju se nasumično, ali samo ako to odgovara sucu. Ako sucu ne odgovara, on opet može izabrati upravitelja kojega želi, potpuno autonomno, potpuno subjektivno. Ja sam ostao iskreno šokiran tako računima koje sam vidio. Naprimjer, stečajni upravitelj podnosi trošak, podnosi rashod od 160.000 kuna za stručnu literaturu i edukaciju, bez ikakve specifikacije troškova. I to je račun koji je podnesen, i to je potpisano, i to je to. I sad, normalno da čovjeku pamet staje na takvim stvarima. U tom smislu mislim da je nužno da se uvede veća transparentnost u sve to skupa, radi zaštite interesa radnika, nikog drugoga, i prije svega njih, jer oni su tu najveći gubitnici. Evo, čuli smo dio tog razgovora od 8. listopada. Kakva je to stručna literatura koja treba stečajnom upravitelju za 160.000 kuna koju mu onda odobri stečajni sudac i isplati? Krenut ćemo ipak od početka. Naime, ja u zadnja tri stečaja, sad spominjem Đakovštinu, Dalmacija vino i Spaladio Marenu, su potraživanja vjerovnika, odnosno dugovanja tih stečajnih dužnika, oko 2 milijarde i 600. 2 milijarde i 600. Znači da je napravljeno minusa 2 milijarde i 600. Treći put to ponavljam. Ne spominjemo niko to, ja uvijek govorim, stečaj je samo posljedica. Uzrok zaboravimo otvaranjem stečaja. Uzrok je loše poslovanje. Uzrok zaboravimo otvaranjem stečaja. Stečajni upravitelji su isto samo ljudi. Više sposobni, manje sposobni, više pošteni, manje pošteni. Kolega je tu iznio ovako jedno slučajeve, ja ne kažem da ne, pa, ali arhiva, to čudi me ova isto, stvarno svog osobnog iskustva, ja govorim stvarno na osobnom iskustvu, postoje arhivna povijesni arhiv koji ti mora doći, moraš kartirati, mora odrediti što se čuva 3 godine, 5 godina, vječno. I oni jednostavno, svaki stečajni upravitelj mora predati arhivu. Ukoliko takvih situacija ima da se arhiva ne predaje, kako će radnici danas sutra ostvariti neke mirovine, kako će sve to? Ja ne znam, ja zato ne znam. Polovica od istraživanih slučajeva uopće nije imala predanu arhivu. Pa to je za mene isto, ja to ne znam zato. Evo, ja se isto sad, nemam razloga da sumnjam u ovo, ali isto tako ne znam koji su to stečajni upravitelji, ja imam ih naći koji reći, i nama je stečajni upravitelj interes da se iskristalizira tko može ovaj posao raditi, tko ne može. To je neprofesionalno obavljen posao. Ja ne mogu to vjerovati. Ja ne mogu, ali mi moramo podnijeti izvještaj za završno ročište gdje skupštinu i sve vjerovnike izvješćujemo da smo na kraju krajeva i arhivu napravili. Da smo arhivu napravili. Ja ne znam da jedan stečajni upravitelj u zadnjih 10 godina, 5 godina nije napravio arhivu. Ako to nije napravio, stvarno je, čini neke povrede koje su meni nejasne. Osječki sud ima jedan sad problem jednog stečajnog upravitelja, jednog stečajnog sudca koji je u mirovini, koji se sad spominje ova priča od 160.000 kuna, to već medijski postaje nesporno, gdje je stečajni sudac odobrao određene troškove stečajnom upravitelju. BTS sudci su došli u kontrolu. Se radi o Šimi Bošnjaku? Da, nećemo, nije potrebno. Pa dobro, da, ali Šime Bošnjak je medijski, da. I gdje, to je taj slučaj prepostavljan. Da mora vratiti 630.000 kuna, ne znam. I došlo je do tog slučaja da se vidjelo da su mu priznati, odnosno odobreni neki troškovi koji on kasnije nije mogao opravdati. VTS je tu utvrdio, dao mu je nalog da te rješenjem sudaca prvostupanjskim na Trgovačkom sudu u Osijeku da te novce mora vratiti. On se žalio na tu odluku, na Visoki trgovački sud koji je odbio, to je postalo pravomoćno i on te novce koje je uzeo, a da nije opravdao, da ne može opravdati, mora vratiti putem ovrhe ili dobrovoljno, ja ne znam kako će to sve sad završiti. Tu je stvarno, ja malo isto kažem, dosta nelogičnosti tih troškova koji su mu odobreni, a da nije ih mogao kasnije opravdati. Da, ne, nelogičnosti, ali istraživanje doktora Sajtera pokazuje da to nisu bili
presedani, nego da je to bilo gotovo pravilo? Ne, to nije pravilo. Stvarno, to je nemoguće. Ovo je izuzetak. Mi smo u tom našim krugima stečajnog upravitelja isto to pogledali, malo pričali o tome. Ja ne znam nijedan takav slučaj da bi se tako moglo dogoditi. I to je stvarno sudac koji otišao u mirovanje. Ovaj slučaj zvuči, mislim, ljudima kad počnete pričati o milijunima i milijardama, ljudi su tu neosjetljivi, to su neke cifre u kojima se obično čovjek ne snalazi. Ali svakome je jasno šta znači 160 tisuća kuna. To je mnogima, recimo, trogodišnji, četverogodišnji prihod. Neko to za 4 godine rada zaradi, a stečajni upravitelj je 160 tisuća kuna dobio od stečajnog suca pravo naplate za stručnu literaturu. Kakva je stručna literatura vama treba kao stečajnom upravitelju da biste mogli raditi stečaj? Taj trošak stečajnog upravitelja sigurno neće moći opravdati. To je čisti kriminal onda, ne? Ja u to neću ulaziti. To smo sad došli do te situacije. Tu se govori puno kaznenih dijela ima. Ja bih volio vidjeti šta je procesuirano kad kaže puno kaznenih dijela. Naravno da vjerojatno i ima u radu stečajnih upravitelja kaznenih dijela, kao što svagdje ima. Nema nekih struktura ili poslova gdje se ne može kaznena djela činiti ili činiti. Ovo je za mene isto sigurno, znam da se taj trošak ne može opravdati. Mislim, da li će to ići prema kaznenom djelu, ja to ne znam ovog trenutka, ali sam znam da stečajni upravitelj bi te novce... Mi smo fakultet završili uz literaturu koja nije koštala možda ni 10% ovih sredstava. A neko je 10 puta više zaračunao stručnu literaturu da bi proveo jedan stečaj. A čovjek mora znati svoj posao i šta će mu će stručna literatura? Složit ću se i s vama i s kolegom doktorom koji je doktorirao na stečajnom pravu da je to više nego nelogično. Da. Imam još tu par slučajeva koje smo u toj emisiji. Pa čisto evo da podsjetim, građane, ljudi vole čuti ovakve stvari. Dakle, to se... gotovo neki bizarni primjeri. Stečajni dužnik imao je 110 milijuna kuna vrijednu imovinu, ali nije utvrđena 3 godine nakon otvaranja stečaja. 3 godine je stečajni upravitelj, ne znam što radio, i nije utvrdio tu imovinu. Skupština vjerovnika nije održana 2 godine. Stečajni upravitelj sve to vrijeme nije slao izvješća radnicima o tijeku stečajnog postupka. Iako su ga tražili, kako ide stečajni postupak, hoćemo li mi dobiti nešto za neisplaćene plaće, on 2 godine im nije poslao nikakvo izvješće, a dobivao je redovitu mjesečnu naknadu. Angažirao je čak i odvjetnika da mu pomogne u odvijanju stečaja. Ko za inat, taj je odvjetnik zastupao i vjerovnika i dužnika. Znači, bio je sukobu interesa. A stečajnom sucu je podnio račun na 2 milijuna i 160 tisuća kuna. Naravno, poslije je taj stečajni upravitelj promijenjen i došao je drugi koji je pošteno obavio posao. Ali ovaj je uzeo svoje novce, uzeo svoje naknade, 2 godine je praktički bio na odmoru, nije ništa radio, naplaćivao je naknade, odvjetniku je preskrbio 2 milijuna i 160 tisuća kuna. Ne znam kakve su to odvjetničke usluge za toliko novaca, i to je još čovjek koji zastupa suprotne strane u postupku. Ovako kako vi sad govorite, ja za taj slučaj ne znam, ne mogu ga komentirati, niti čak osobno i vjerujem u to, ali ajmo onda konkretizirati koji je to stečajni dužnik, koji je stečajni upravitelj, koji je stečajni sudac. Ja bi to državno odvjetništvo trebalo raditi, ili USKOK, ili ne znam kome. Državno odvjetništvo radi po nekoj prijavi. Ako prijave ima, taj ko to zna za to je slučaj, imenom i prezimenom. Ne samo po prijave, nego po saznanju za kazneno djelo. Mi govorimo na internetu, će biti za sat vremena, pa mogu saznat za to kazneno djelo i mogu to istražiti. Mislim, to je skandalozno. Naravno da bi trebalo tu reći o kome je fizička osoba imenom i prezimenom i koje je društvo u stečaju bilo. I državno odvjetništvo, ako je to tako, sad moralo djelovati. 2 milijuna 160 tisuća kuna nekakav radnik zaradi u cijelom svom radnom vijeku. Pa zaradi Ronaldo za 1 minutu. Znači, ne želim tako postavljati problem zarada i nezarada. Znači, ja želim samo da li je to nešto osnovano zarađeno ili neosnovano zarađeno. Ako je to neosnovano zarađeno, ako je napravljeno da tu nema osnova za sve što vi govorite, a tako ste postavili priču ili tako vam je neko to sugerirao, onda ajmo to utvrditi. Ako je taj odvjetnik možda dobio troškova 2 milijuna, a bio je spor 60 milijuna gdje on donio 60 milijuna kuna, pa su njegovi troškovi od suprotne strane naplaćeni, zašto ne bi zaradio 2 milijuna čovjek? Znači, moramo vidjeti na osnovu čega mu je isplaćeno 2 milijuna. Odvjetnici su plaćeni prema VPS-u.
Možda je stvarno čovjek dobio spor. Znači, nemojmo izvući iz konteksta nešto i praviti... U svakom slučaju treba provjeriti. Pazite, vreme je veliki prevara, sve je prevara. Da. Svi imamo percepciju da neko krade, neko uzima i sve to. Radit se mora. Odluke se moraju donositi. Dobro, ali ne može odvjetnik zastupati suprotstavljene strane. To ne može, ali sigurno je to tako. I kako je to uopće moguće da dođeš na sud i da sudac neko nešto sudi i da sad sam ja malo s ove strane stolice, malo s ove strane. Pa ja, pazite, onda imamo problem malo veći nego što je sad. Da želimo ga pokazati. Ok, ovdje su velike brojke u pitanju, velike novce u pitanju. To za mene nisu velike novce ako je VPS 60 miliona. Mogu li da plati 60 miliona? Da. Što je VPS? Vrijednost predmeta spora. Aha. Prema vrijednosti i predmeta spora su odvjetnici plaćeni. Da, da. Pa pazite... Sretni su oni koji se bave privrednim pravom, pa mogu u jednom slučaju zaraditi za cijeli radni vijek, ako im se posreći pa dobi vrijednost spora. Pojam sretnosti je da su liječnici jako sretno osoblje, pa ljudi, a koliko nam liječnika odlazi van? Mm. Koliko je, imamo da su suci jako sretni ljudi, pa koliko suci odlaze u odvjetnike? Pa ćemo vidjeti da 70% odvjetnika ne može platiti svoje doprinose. Znači, sve je relativno. Svojedobno su mi se žalili neki. Mislim, kontaktiram i sa mnogim odvjetnicima, pa neki koji se bave kaznenim pravom, brane, ubojice, silovatelji i tako dalje. Koliko se jeda, ništa ne zarade. Da, koliko se narade, a stvarno nema tu vrijednost spora kojim podiže naknade. Oni imaju po odvjetničkoj tarifi vrlo skromne naknade u takvim slučajima. To se radi o možda nekoliko desetina tisuća kuna na kraju procesa, dok recimo jedan odvjetnik koji se bavi gospodarskim pravom, ako mu se posreći pa dobije veliku vrijednost postupka u kojem zastupa, njegove tarife su enormno visoke. To ja govorim, zato nemojmo izvlačiti bez dok ne znamo ovako. To djelo je jako lijepo medijski, djelo je lijepo populistički, ali šta je tu istina? Evo dva banalna slučaja da se čovjek pita pa kako se uopće usudio tako krast ili manipulirati da ga se naziva lopovom za tako sitne pare. Recimo, jedan stečajni upravitelj imao mjesečnu naknadu od 9000 kuna. Od toga je 6000 bila naknada, a 3000 je bila naknada za troškove prijevoza na posao. Međutim, stečajni upravitelj je već koristio službeni automobil visoke klase koji je pripadao toj tvrtki čiji stečaj vodi. I iz stečajne imovine je naplaćivao gorivo za taj službeni automobil. A još je naplaćivao ove 3000 kuna za troškove prijevoza, što je dvostruka naknada za isti trošak, neodrživo dakle. Dakle, za 3000 kuna mjesečno je prodao čovjek svoje poštenje, recimo. Ako je 30 mjeseci, onda to i nije tako malo. To 90 ne znam da li pričamo sve o istom stečajnom upravitelju ili pričamo više njih. Ne, više njih pričamo. Dobro. Nećemo imena navoditi, nećemo se nikome zamjerati, ali ovo su egzaktni podaci. Mislim da je to upravo iz istraživanja doktora Sajtera. Kao konačnu naknadu čovjek je još dobio 64.000 kuna nakon svega. Okay. Nakon što je ovako 90.000 kuna maznuo na troškove prijevoza, a imao je službeni auto firme i gorivo naplaćeno. Nije mu pripadalo ove 3.000 kuna za prijevoz, ali to naplatio, još je dobio na kraju 64.614 kuna nagrade. Dakle, ukupno je dobio u tom postupku 350.000 kuna, a 234 radnika koji su potraživali sredstva neisplaćene plaće su dobila 564.000 kuna. Manje nego duplo više od njega samog. Zakon je tu jasan. Prvo se naplaćuje troškovi iz stečajnog postupka, pa onda isplatni različiti vjerovnici, pa isplatni redovi. Znači, ne možemo stavljati u korelaciju sada on je dobio toliko. Jel, ovo je... Samo malo. On je dobio toliko, a radnici su dobili toliko. On je dobio što je trebao. Zakonu. Da li je on dobio po zakonu ili nije, to je bitno pitanje. A ovo ne može biti po pitanje. Zakonu. Ali pa to je to što ja govorim cijelo vrijeme. Ako to smo utvrdili, treba prijaviti. Treba to prijaviti. Isto kao i ovaj treći egzemplar. Ali zamislite, ja ponovno idem priču do 2000 godine, od 2000 do danas, pa sada opet sve više, stvarno e-ploča, stvarno oglasi, stvarno ovo što je kolega rekao isto, transparentnost je sve veća. Definitivno... Mi se popravljamo. Popravljamo se. A dok se ne popravljamo, mnogi ću masti dok. Evropska unija nam je donijela stvarno neke dobre stvari, odnosno sam ne bi mi, ili vi možda i sami. A ovo, ko jamio, jel? Pa neću to reći. Još ako je to tu, ako je to nepobitno dokazano, ako je to tako, nije kraj. Treći egzemplar, prvi red vjerovnika namiren je 65%, drugi i ostali redovi vjerovnika nisu dobili ništa. Ali je stečajni upravitelj dobio nagradu od 150.000 kuna neto, plus mjesečnu naknadu što je imao. E sad, ok, to može biti po zakonu i
Baš kao što nije pošteno i nije moralno je, baš... Pošteno je, zašto mislite nije pošteno? Pošteno ako je zakonito. Pa, ali onda, ovo je zakonito, zakon, ovo je zakonito. Je, ali... Zašto mislite da on nije pošteno? Ako prvi red vjerovnika i dobio 65%, pričamo, a ostali nisu dobili ništa. Jeste me razumili što vam sad pričam? Razumijem, ali on se naplatio iz imovine... Ne, nije točno. Iz imovine tvrtke koje je vodio stečaj. Zakon kaže ovako, prvo se naplaćuju troškovi iz stečajnog postupka. Troškovi iz stečajnog postupka je i struja, i portir... I 150.000 kuna njegove nagrade. On je dobio, ako je prodao imovinu, ne znam sad je, koliko miliona, u postupku... Ne, zašto? Dvojben. A kako bi, ali koliko je taj stečaj trajao? Možda je on dobio 4.000 kuna mjesečno. E, dobro, to ne znam. Šta vi znate koliko je njegov rad doveo do toga da je prvi stati red naplatio i toliko? Nemojmo brojke izvući iz dakle, konteksta cijele priče. Ovaj dio je vjerojatno zakonit, ali po meni duboko nemoralan. Zašto? Pa zato što su pa znači, zato što ali, se niko od pravih vjerovnika pa nije stečajni upravitelj, ali nije stečajni upravitelj došao tamo zato što je on tražio da dođe tamo, nego što je stečaj otvoren. Znači, oni, ti vjerovnici, nisu trebali sebe dovesti do stečaja. Međutim, sporno je ovo moramo to naći se do kraja. I ti vjerovnici su imali pravo kontrole. Ima odbor vjerovnika, ima skupština, ima kraj kraja i sudac. Dajmo, molimo, stečajni odbor vjerovnika, skupština vjerovnika, može svakog trenutka promijeniti stečajnog upravitelja. Nećemo imati non-stop naknadnu pamet. Non-stop je, vidite, kolegica naša je na jednom semenu jako dobro rekla. Stečajni upravitelji za sebe žele misliti da su menadžeri. To mislim, mi smo, dobri smo. Druga stvar, vjerovnici žele misliti da smo čarobnjaci. Da ćemo na milijone minusa koje su napravili još prodati imovinu ne znam po kom iznosu i njih naplatiti. Kad oni, a sad vraćam se na fizičke osobe, to su radnici iz Središća, kad to ne napravimo, onda smo lopovi. Da su oni 100% namireni. Pa taj stečaj upravitelj mogu uzeti pet auta još. Da, razumijete mi što hoću reći. E sad, ćemo biti realni. Banke, tako, država, kao vjerovnici, oni su nebitni, samo se radnici to i ima logike. Ipak, mislim da ovo je rađeno po nekim od prijašnjih varijanata zakona o stečajnom postupku ili već kako su se zvali. Naime, ovaj iz rujna prošle godine je deveti zakon po redu. Da, drugi zakon, sedam novela je bilo, znači devet promjena u stvari. Da, promjena. Ovo je... Ali znate, znaš, zakon menja. Non stop menjamo. Zato što se usklađujemo ne, sa standardima. Ne, i to, ali zato što ga ne primjenjujemo nijedan prethodni. Aha. Mi sad da primjenjujemo zakone kako treba, ne bi bili toliko promjene. Ali evo šta je zanimljivo u ovom posljednjem slučaju. Ok, ako je za ovo ima objašnjenje, slažem se s onim što ste rekli. Ovaj stečajni upravitelj koji dobio 150.000 kuna neto i plus mjesečne naknade sa studenticom jednom je potpisao ugovor o sređivanju arhivske građe kako bi dokumentaciju preuzeo državni arhiv. Isplatio 9.900 kuna za tu uslugu, a kad je dr. Sajter bio u državnom arhivu, nije našao niti jedan dokument tog dužnika. Što znači da studentica u stvari nije obavila nikakav posao, ali je uzela lovu. Ali gdje je arhiv? Državni arhiv u Osijeku. Ne, ali gdje je arhiv od tog stečajnog dužnika? A nema. A to je Nije pronađen. Stečajni upravnik ga sakrio, nosio ga kuće. Ne znam. Nije ga bilo tamo gdje ga je trebalo nije biti. Dobro, nije ovo do kraja obrađeno kako treba. Nešto tu još postoji. To je nemoguće. Negdje mora postati dokumentacija. Pa kako mislite, kako bi, evo sad ste vi stečajni upravitelj, ajmo ću zamijeniti uloge. Pa kako bi vi... Možda kod njega u garaži. Pa nemoguće. Kako bi vi arhivu koji se mora trajno čuvati od radnika, evidenciju, kako možete reći da mislim, kako, znam, sreći, evo, kako ga nema? To stoji u njegovom znanstvenom radu. Pazite, u državnom arhivu ne mora, nije postojala dokumentacija. Biti u državnom arhivu. Postoje sad privatni arhivi koji su možda nekom privatnom. Bilo je, možda, zašto bi morao biti u državnom arhivu? Zato što ovdje u ovoj... Državni arhiv već ovog trenutka ne prima. U ovoj već regiji. Nema državni arhiv, znam, već ali, nema prostora. No, sad opet ima, no, dobro. A imali su oni u podrumu i tako, bilo je to prljavo. Profesora su se crnili prsti od stotina tisuća stranica koje je listao. Tako da je to sve bilo... ovi privatni arhivi su bili dalje, po Zagrebu. Kod nas nije bilo privatnih arhiva. Istraživanja kolege su... očigledno išla k tome da se utvrđuju samo negativnosti ili ja ne znam, ne. Vi izvukli. Ne, ja sam ih izvukao. Odlično. Bilo je tu puno i pozitivnih znači, stvari. Istraživanje kolega su dovele, takve istraživanje su jako dobra, jer je nov zakon je doveo do jedne najbitnije pomene još stvari. Neće se čak prodavati više putem stečajnih sudaca, stečajni sudaci donose rješenje, prepuštaju FINA da prodaje. Tri dražbe, četvrta dražba se imovina prodaje za kunu.
Ja sam do sada imao 13 dražbi u Dalmacijavinu, plus probleme koje sam imao objektivne zbog bolesti i smrti suca, pa mi se teče pobjegao 4 godine. Trebao sam po mojeme završiti za 2 godine. I sad kad bi se izvukli podaci, a šta 4 godine, nakon 2 godine, onda bi spolo kako je to jako ružno. Kod nas je dva osnovna problema sa stečajnih upravitelja bila do sada. Što stečaj nije otvoren na vrijeme, to nema direktne veze s nama, ali ima posljedično, jer su tvrtke radile godinama pod blokadom, godinama stvarale probleme koje jednostavno su nerješivi kad se stečaj otvori. Taj dan, godinama se moraju rješavati sve oni problemi koji su zakovali se radeći pod blokadom. I druga stvar je što tržno imovina ne vrijedi. Tržno, ne možeš prodati više ništa. Hajde prodajte stan, ajmo prodati ovu čašu, ajmo prodati bilo šta danas. I onda se ta očekivanja, a ne možeš, kad bi ovako puštao po priješnjem zakonu, da si četvrti put išao za kunu, pa bio bi lopov najveći. I sad se dolazi do toga da se shvatilo da se tečaj moraju ubrzati, što kolega dobro tvrdio, da naši tečaj duže traju nego inače evropski, jednostavno tri puta, pa četiri, jer najveći problem i najveći su problemi u stvari, najviše rukovode se tečajom vjerovnici koji su različiti, vjerovnici koji imaju hipoteke. I oni uvijek za svaku trenutka mogu kupiti za svoje potraživanje, ne moraju ništa platiti. To će prisiliti njih da preuzimaju odgovornost zašto su davali kredite, zašto su omogućavali da stečaj duže toliko radi. Pod blokadom. Da. Toliko smo se zapričali da sam gotovo zaboravio na PP, imamo tu nekakve obveze prema našim partnerima, a onda još par poentiranja za kraj. Poštovani proizvođači kukuruza, više od 50 godina u istom duhu i s istom upornošću stvaramo prepoznatljive OIS hibride kukuruza. Vaša izvrsna iskustva iz proizvodnje i izgrađen pozitivan stav uz bogatstvo i kvalitetu naše ponude čine vaš izbor neupitnim. OIS hibridi kukuruza, vaš poljoprivredni institut Osijek. Ravlić proizvodi. Dugogodišnjom tradicijom i iskustvom u proizvodnji mesa garantiramo iznimnu kvalitetu i nezamjenjiv okus svakog našeg proizvoda. Kvaliteta nas vodi. Ravlić proizvodi. U čast pivarske tradicije koja u Osijeku traje više od 350 godina, stvorili smo pivo po starinskoj recepturi, da biste u njemu mogli uživati danas. Pivo Osječko 1664, malo drugačije, puno bolje. Mjesto radnje može biti Šangaj ili Pariz. U glavnoj ulozi glumica ili obiteljski čovjek ili biznismen. Do njega sjedi umjetnik, njegova kolegica ili šef. A automobil u kojem putuju je C-klasa ili C-klasa. Nova C-klasa uz financiranje putem Mercedes-Benz leasinga. Nova C-klasa. Neprocjenjiva, a vaša. Gospodine Mitroviću, tu smo na 2,5 minute još. Stečajni vjerovnici naplaćuju se cirka 30% u Hrvatskoj. Takvi su nalazi ove analize. Od tih 30% koliko se vjerovnici naplate, 16% ode za troškove stečajnog postupka i naknade stečajnim upraviteljima. Sami vjerovnici dobiju oko 14% svojih potraživanja. Kad je doktor Čuljak bio ovdje, rekao je da je u zemljama srednje Europe taj postotak oko 50%, Njemačka ima oko 82% naplate. To znači da je puno učinkovitiji, efikasniji sustav, a Japanci čak 90%. To je razlog ovo što sam malo prije rekao. Naši razlozi za stečaj su 60 dana blokade i prezaduženost. Sad je uvedeno novo 3 plaća ako stavac, odnosno stečajni dužnik tadašnji, već ne isplaćuje. Kad bi se tog držali, onda bi ovo bilo puno jednostavnije. Kod nas ide u stečaj kad se sve već rasproda unutar samog društva, kad sve pokuša se spašavati, a ne može se spasiti, i mi dolazimo na jednu veoma lošu situaciju i naravno da jako malo dugo nam onda stečaj traje jer su pravni problemi veliki. I druga stvar, cijene koje možemo ostvariti prodajom imovine su puno manje nego da je taj stečaj bio tih 60 dana nakon blokade, kad je društvo bilo u snazi još. Pa bi neko možda i nastavio proizvodnju, pa bi neko možda i kupio nešto. Međutim, ovo što mi imamo problem, samo nepridržavanje. Rokovi su odlični, ali se ne pridržavamo. Mi se ne držimo tog roka 60 plus 21 dan.
Mi radimo po 3-4 godine u blokadama. Tako je, ima tvrtki koje posle, pa i nogometni klub isto tako je, posle pa, preko računa ovog trenutka je 46 tisuća blokiranih društava je u Hrvatskoj. Ja ne znam uopće, nova vlada šta će s time. Da, da, ima tvrtki koje rade godinama preko nekih invalidnih računa, sporednih, a glavni račun im je u stečaju. Da, mi se ne pridržavamo zakona. I zato je onda, mi smo samo posljedica. Naravno da imamo i dobrih i loših stečajeva, stečajnih upravitelja. Naravno da imamo dobro i loših vođenja stečajnih postupaka. Može li se reći da vam je Đakovština bila jedna od najuspješnijih stečajeva? Ja ću ovako reći, ja sam do Đakovštine napravio 30 stečajeva. Znači, radim još ovo 15 godina. Đakovština je bila prvi medijski eksponiran, jer ja sam radio, niko nije znao da vodim stečajeve. A onda je došla Đakovština gdje je to toliko medijski bilo zanimljivo da sam jednostavno toliko bio eksponiran, pa je to, kad sam shvatio da ne može se otići od medija, da to jednostavno medijima jako zanimljivo, prihvatio sam medije kao način života. I onda je... Kako neću reći nužno zlo, pa ja sam za javnost, pa kroz medijsku priču se koliko svašta stvara. Koliko stečaj ovisi o kupcu? U ovom slučaju Đakovštine je to bilo Žito Marka Pipunića. On za sam stečaj nije presudan. Kupac je mogao kupiti pa napraviti tamo golf igralište. Mm-hmm. Što se mene tiče, ja bi jednako stečaj zatvorio. Ali jako bitno ako kupac nastavi proizvodnju. I preuzme radnike. Pa naravno, koliko god radnika tih ili drugih zaposli, a gdje ćemo ako nećemo raditi? Mm-hmm. Ako ne stvaramo novu vrijednost, pa zato imamo ove sve probleme. Da. Nemamo više šta ne pričati, vrijeme nam je isteklo. Bila je zanimljiva i još malo smo oko te Dalmacije vina i Spaladium Arene, ali, Bože moj, ta Spaladium Arena je u stvari samo rezultat velikih apetita bivšeg premijera Sanadera i teško da je mogla ikad biti tržišno opravdana, ali u onom trenutku kad je izgrađena imala je politički. Svi arene na svijetu su gradovi ti koji ih sponzoriraju, odnosno koji se daju. Jednostavno, arena nijedna se ne može sama sebe izdržati. Znači, arena je jednako šetalište, jednako riva. To ja cijelo objašnjavam gradu. Arena ima jednu drugu još perspektivu u Splitu, ali to će biti jedna misija kad zatvorimo arenu. Da. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. I vama, poštovani gledatelji, bilo vam ugodna večer. Gledajte nas od ponedjeljka opet nadalje. Živi bili, pa to dočekali.